Dan škole Pazinskog kolegija obilježava se na katolički blagdan Svetog Josipa Zaručnika. I na početku škole, evo, osnivač naše škole, poličko-vipuljski biskup, u suradnji sa tadašnjim ravnateljem, odlučili su uzeti Svetog Josipa za zaštitnika. Mislim da Sveti Josip je sigurno uzor svim odgojiteljima, on je čuvao i se brinuo o blaženoj Devici Mariji, o malom Isusu, ali također je i uzor odgajanika, jer ona na neki način u svom životu se daje oblikovati, daje se voditi od Boga. Zgrada sadašnjeg Pazinskog kolegija izgrađena je 1914. godine za smještaj učenika tada jedine hrvatske gimnazije u Pazinu. Na kraju Drugog svjetskog rata zgrada je vraćena u crkveno vlasništvo i u njoj je otvoreno biskupsko sjemenište s Hrvatskom klasičnom gimnazijom, koje je zbog smanjenog broja učenika zatvoreno 1980. godine. Na inicijativu biskupa Bogetića 1993. godine otvoren je Pazinski kolegij. Tako da bi to istaknuo, 99. je otvaranje školske dvorane, polufunkcionalne. 2011. kada smo uveli kabinetsku nastavu, dakle kabineti po predmetima i bolje još nastava se u tom smislu odvija. Kolegija ima 207 učenika, od čega je 80% smješteno u učeničkom domu. Do izgradnje novog doma 2004. godine dio učenika bio je smješten izvan škole u prostorima nekadašnje vojarne. Imamo i novi dom koji je jednim mostom, vrlo interesantnim arhitektonskim rješenjem, spojen sa starom zgradom. Ovo je škola, jedina, možemo reći i danas, klasična gimnazija koja ima u svom sastavu i dom. Ona je to bila prva 93. i danas je ostala jedina. Proslava dana škole ove godine protekla u nešto drugačijem izdanju od dosadašnjih obljetnica i trajala je čak dva dana. Otvarili smo jednu izložbu, evo, knjige sa potpisom. To je jedan ovako skromni početak jednog većeg projekta koji želimo napraviti za 25. obljetnicu škole, gdje želimo napraviti jednu baš ono zbirku, jedan zapravo sajam zavičajne građe, zbirku zavičajne građe Istre. Jutro smo imali svetu misu i došao otac naš biskup i uputio jednu lijepu poticajnu riječ učenicima. Kasnije smo imali neke međugeneracijske turnire, nogomet, odbojka, košarka. A uslijedili su i nagrade za učenike koji su ostvarili značajne rezultate na raznim natjecanjima i smotrama. To je europsko natjecanje u prevođenju jezika, znači možemo prevoditi na i sa jezika koji se govore zapravo u tim državama članicama Europske unije. Ja sam prevodio s engleskog na hrvatski i evo ja sam novogodišnji hrvatski pobjednik tog natjecanja, Juvenis Translatores, tako se zove. Pazinski kolegiji obiluju van nastavnim i sportskim aktivnostima, među kojima se posebno ističe humanitarni projekt Škola prijatelj zajednice, u kojem učenici volonterski pružaju instrukcije učenicima osnovne škole slabijeg imovinskog stanja.